Osnovna plaća liječnika specijalista u bolnici je oko 12.000 kuna, no kada je na vagi ostati ili otići iz Hrvatske, ni novac više nije presudan. Zašto odlaze? Nedavno je bila jedna objava nakon izjave premijera o našim plaćama, radnim satima i svemu, gdje je jedna liječnica lijepo rekla da nije više samo stvar novaca, nego uvjeta rada, klime u društvu gdje zapravo napreduju ne najbolji, nego ipak malo lošiji. O tome gdje pronaći prvi posao, dugo je još tijekom studija razmišljao i Domagoj. Uvijek sam nekako imao u mislima to da li bi možda bilo drugačiji život vani, nove mogućnosti, nove prilike, možda modernija oprema, drugačiji uvjeti rada i to. Ali evo sada, nakon fakulteta, evo, kad sam počeo tu raditi, ide pomalo i mogu reći da sam sad trenutno zadovoljan ovdje. Unatoč svim izazovima koje mu nosi posao u Zavodu za hitnu medicinu. Najveći izazov je ta nepredvidivost posla. Znači, stvarno moguće različiti spektar simptomatologije, različiti spektar bolesti. Mi moramo zapravo u svakom trenutku biti spremni izaći na teren, donijeti pravu, dobru odluku i pomoći pacijentu. Zbog uvjeta rada i prevelikog pritiska, mnogi njegovi kolege spakirali su kofere i otišli na novo radno mjesto izvan Hrvatske. Najviše odlaze mladi, no postaje to trend i kod onih srednje dobi koji ističu u Hubolu mogu dati najveći doprinos hrvatskome zdravstvu. Od ulaska u Europsku uniju do sada iz Hrvatske je otišlo 1034 liječnika i oni su bili prosječne životne dobi 36 godina. Trenutačno u najavi imamo 830 i nešto kolega je tražilo zahtjev za izlazak van iz Hrvatske, odnosno za papire. I ta prosječna dob tih koji sada traže je 47 godina. Odrade i do 3 milijuna prekovremenih sati godišnje. U prosjeku u manjim bolnicama mi imamo 50 prekovremenih sati mjesečno. I na osnovu tih prekovremenih sati imamo i veće plaće, naravno, ali na osnovu tih prekovremenih sati sustav funkcionira i to funkcionira na način da opet dosta pacijenata nije s tim zadovoljno. Dugo se čeka na preglede, čekaonice su nerijetko pune. Sustav održavaju liječnici od kojih mnogi nabroje i 15 dežurstava mjesečno. Život vas utrenira jednostavno. Čovjek je čudno biće koje uspije to savladati. Ako dugo to radite, jednostavno uhodate se kao stroj koji se uradi. Možete to raditi. Koliko dugo, sa ili bez posljedica, pitanje je na koje nema odgovora. Sigurno da premoreni liječnik nije možda najbolje rješenje nekada. Tako da to je sustav koji će kad tad puknuti. Samo pitanje je kada, jel, i kakve će biti posljedice i za nas i za pacijente. S 23 godine iskustva i Željko je prekovremenim satima već nakupio par godina viška. Koje nam ne ulaze u mirovinski staž, znači ne možemo ići prije vremene mirovine, sa punim opsegom mirovine, znači moramo odraditi uredno do 65, odnosno 67, kako sad stoje priče, tako da imamo jako puno dodatnog rada i dodatnih sati odrađeno. Iako je stanje u Brodskoj bolnici, kaže, zadovoljavajuće, s kadrom nema brige, no mnoge županijske bolnice nemaju dovoljno specijalista, pa i njima uskaču u pomoć s dežurstvima. Potencijalno rješenje nazire se u dogovoru svih liječničkih udruga o 48-satnom radnom tjednu. To bi, smatraju, Hubolu dovelo do kolapsa cijelog zdravstvenog sustava. Reforma je nužna, no ističe nema istinske volje da se provede u djelo. Bez obzira na sve, Domagoj poziva kolege da svoje odluke još jednom preispitaju. Mislim da bi mladi trebali dosta razmisliti o svemu, staviti sve na papir, sve prednosti, sve mane. Ono što mene trenutno motivira da još ostanem ovdje je to, znači, što ovdje imam svoju obitelj, imam prijatelje, okolinu poznajem cijeli život. A zadovoljan je i uvjetima rada. 838 liječnika misli suprotno, pa na hrpu slaže dokumentaciju za odlazak u inozemstvo.